Cijene nekretnina u Hrvatskoj i dalje rastu, što je suprotno europskom tržištu gdje je uočena stagnacija ili čak ponegdje i opadanje cijena. Trenutno se za kvadrat stana u novogradnji treba izdvojiti od 2000 eura pa nadalje. Cijene prate rast plaća, kamatna stopa stagnira, čak je i najava da bi sljedeće godine blago počela padati, tako da se ta kupovna moć polako povećava i naravno samim tim cijene lagano rastu. Najviše nam se traže stanovi u novogradnji, ali i stanove rabljene kada dobijemo, moram priznati da nisu puno jeftiniji od stanova koji su u novogradnji, jer stanova nema. Ponavljam, čim stanovi dođu, posebno stanovi manjih kvadratura, stanovi koji su interesantni, koji su pristupačni tržištu, odlaze nam doslovce u dan, dva. Hrvati nekretnine vide, ističe, kao oblik dugoročne investicije. Stanovi su sada postali vrlo interesantni ljudima, investitorima, ljudima koji imaju višak novca, koji su prije ostavljali u banke, oni sada to ulažu u stanove, posebno u stanove, jer stanovi omogućavaju dobit putem najma, koja se kreće, najam se stvarno traži u Brodu i cijene najma su skočile gore. Recimo, do prije 2-3 godine cijena dvosobnog stana bila 200 eura, trosobnog 300 eura, sada su dvosobni stanovi oko 400 eura, trosobni 500, 600, ovisi o uređenosti, naravno. S namjerom zaustavljanja divljanja cijena, od nove godine na snagu stupa novi zakon kojim se uvodi porez na nekretnine, kao i zabrana kratkotrajnog najma bez suglasnosti većine stanara zgrade. Zakonom postoji model stambenog stana. Kao stan postoji apartman. Znači, apartmani su ti koji mogu služiti za dnevni najam, stanovi su ti koji služe za trajni najam ili za stanovanje vlasnika nekretnine. Naravno, da bi bilo kontraproduktivno da se preko noći isključe svi stanovi koji su u dnevnom najmu iz sa tržišta da se povuku, jer na taj način bi se nanijela velika šteta našem turizmu. Zbog takvih trendova su posebno u teškoj situaciji mladi, kojima je sve teže doći do svoje prve nekretnine. Kuće se kupuju kao potreba i kažem, kupuju mlade obitelji, ponavljam, mahom putem kredita. Nema više nikakvih beneficiranih kredita, znači to je sada kredit 1:1, ono glavnom, ali nema više subvencija. Tu je recimo to do gornje granice trgovine do nekih 150 tisuća eura. Mada je to, prodaje se nešto je malo skuplje, ali to je zaista gornja granica. Uglavnom se traže nekretnine između 100 i 120, 130 tisuća eura, jer to je ono što si ljudi mogu priuštiti, znači novac koji si mogu izdvojiti. A gradnja novih zgrada u Hrvatskoj, pa tako i u Slavonskom Brodu, unatoč poskupljenjima građevinskog materijala, ne posustaje. Gradnja se nastavlja, ponavljam, jako dobro se prodaju stanovi u novogradnji. To nam je znači trenutno najinteresantniji izvor planinama prihoda, ali znači tržištu najinteresantniji izvor stanova, znači dolazi iz novogradnje. Deficit je, još uvijek je deficit. Znači, još uvijek je malo stanova na tržištu, traži se više od ovoga što je u ponudi. Uz veću ponudu na tržištu te s novim zakonom koji na snagu stupa početkom nove godine, ostaje vidjeti hoće li se divljanje cijena nekretnina zaustaviti.